Sveti Ante iz Nadina. Dobro nam došli, dragi prijatelji. Inače, Kulturno-umjetničko društvo Nadin djeluje od 2008. godine. 2014. nastavlja svoje djelovanje pod nazivom Sveti Ante. Cilj Kulturno-umjetničkog društva je očuvanje kulturne baštine Nadina kroz različite sekcije, a posebno žele u KUD uključiti što više mladih jer su svjesni da će se tako očuvati njihova tradicija. Stručno povjerenstvo Smotre folklora Zadarske županije izabralo je prošle godine mušku pjevačku skupinu Kulturno-umjetničkog društva Sveti Ante za smotru muških pjevačkih skupina u Ivanić gradu, dakle za prošlu 2014. godinu. Večeras nam izvode pjesme i plesove Bukovice i Ravnih Kotara, to jest muške i ženske pjesme. Muške pod bas, ojkalice, orzači, žensko pjevanje u drito i pod bas, kolo uz tamburicu, samicu izvode odrasli, a djeca uz usnu harmoniku, odnosno citare, birače kolo. Pozdrav za KUD Sveti Ante iz Nadina, izvolite!
Silogana
Eto, baš su nas razveselili ovi naši prijatelji iz Kulturno-umjetničkog društva Sveti Ante iz Nadina. Neki dan pričam s jednim njihovim članom, a on mi veli, danas ti se sve vidi, ništa ti ne možeš sakriti. Evo recimo, ako muž ženi otvara vrata od auta, ili mu je novi auto, ili mu je nova žena. Trećega nema. Pa je, bome, tako